Usnula civilizacija 34, Sibirski cedar 34, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Maštanje, stvaranje budućnosti, prvi dio. Sad kad sam otkrio Anastazijine osjećaje, kojim je dokazivala da je ona stvaran i običan čovjek, ja sam shvatio kakvu sam bol zadao toga jutra njezinoj duši. Još sam joj se jednom ispričao. Anastazija je odgovorila da se ona ne ljuti, ali se sad, nakon onoga što je učinila, boji za mene. Što si ti tako strašno mogla učiniti? Upitao sam. Kad je otplovio brod, nastavila je Anastazija, i mjesna se mladež uputila u selo, ja sam neko vrijeme ostala sama na obali i bilo mi je lijepo. Zatim sam pobjegla u svoju šumu. Dan je prošao obično, a uvečer kad su se pojavile zvijezde, legla sam na travu počela maštati, i tad sam i načinila ovaj plan. Kakav još plan, shvaćaš, ono što znam ja, dijelom znaju razni ljudi iz toga svijeta u kojem živiš ti, a oni svi zajedno znaju gotovo sve, samo ne shvaćaju do kraja mehanizam. Pa sam se ja, eto, prepustila kako ćeš ti doći u veliki grad i ispričati mnogim ljudima o meni i o onome što sam ti razjasnila. Ti ćeš to učiniti na taj način na koji vi tu obično razglašavate svakakve obavijesti i napisat ćeš knjigu. Nju će pročitati mnogo ljudi i istina će im se otkriti. Oni će manje obolijevati, promijenit će svoj odnos prema djeci, stvorit će za njih novi sustav školovanja. Ljudi će više voljeti, a zemlje će zračiti više energije, svjetla. Umjetnici će načiniti moje portrete i to će biti najbolje od svega što su crtali. Ja ću se potruditi nadahnuti ih. Oni će napraviti to što vi zovete kinom i bit će to najljepši film. Ti ćeš sve to promatrati i prisjećati me se. Ka tebi će doći učeni ljudi koji će shvatiti i procijeniti ono o čemu sam ti pričala i oni će ti mnogo toga razjasniti. Ti ćeš im povjerovati više nego meni i shvatit ćeš kako ja nisam nikakva vještica, nego čovjek koji samo ima više obavijesti od drugih. To što ćeš napisati pobudit će veliko zanimanje i postat ćeš bogat. U bankama 19 zemalja ti ćeš imati novce. Uputiti ćeš se na sveta mjesta gdje ćeš se pročistiti od svega mračnoga što je u tebi. Ti ćeš me se prisjećati i zavoljeti me, poželjet ćeš ponovo vidjeti mene i svoga sina. Poželjet ćeš zavrijediti svoga sina. Moja je mašta bila jako bogata, ali moguće i pomalo molećiva. Eto, zbog toga se, zacijelo, sve i dogodio. Oni su je prihvatili kao plan za djelovanje i odlučili da prenesu ljude kroz razdoblje tamnih sila. To je dopušteno, ako se detaljni plan stvara na zemlji, u duši i mislima zemaljskoga čovjeka. Oni su sigurno prihvatili ovaj plan kao veličanstven, a možda su u njega nešto i sami dodali. Iz toga su mračne sile tako jako pojačale svoje djelovanje. Nešto takvo se nikada nije desilo. Ja sam to zaključila po zvonkome cedru. Njegov je zračak postao mnogo gušći. On sad upravo i zvoni jače, žuri se ne bi li prenio svoju svjetlost, svoju energiju. Slušao sam Anastaziju i u taj mi se trenutak još više potvrđivala misao kako je ona bolesna uma. Možda je odavno pobjegla iz neke bolnice i živi ovdje, u šumi, a ja sam još i prespavao se njom. Sad se, eto, dijete može roditi. I to ti je priča. Ipak, vidjevši kako ozbiljno sa uzbuđenjem ona priča, pokušao sam je umiriti. Ne brini, Anastazija, tvoj plan razvidno nije ostvarljiv, i stoga se sile tame i svjetlosti nemaju zašto boriti. Stvar je u tome da se u nas sad izdaje veliko mnoštvo knjiga, ali se knjige mnogo ne kupuju. Ja uopće nisam pisac, i prema tome, nisam niti darovit, niti sposoban, niti obrazovan da bih tamo nešto napisao. Da, ti to nisi bio prije, ali sada jesi, odgovorila je. Dobro, nastavio sam je umirivati, čak i ako pokušam, nitko neće izdati, neće povjerovati u tvoje postojanje. Ali ja postojim za onoga za koga postojim. Oni će ti povjerovati i pomoći će ti onako kako ću im kasnije ja pomoći. I mi ćemo zajednički s tim ljudima. Ja čak neću niti pokušavati ništa pisati. Nema u tome smisla, shvati to već, napokon. Hoćeš,
Oni su već uistinu stvorili cijeli sustav okolnosti koji će te natjerati da to učiniš. Što sam ja po tvome mišljenju, zavrtan u nečijim rukama. I o tebi mnogo ovisi. Ali mračne će te sile pokušati spriječiti svim raspoloživim sredstvima, sve do toga da te potaknu na samoubojstvo stvarajući iluziju beznađa. Smatraš da su to sanjarije? Da, sanjarije, i glas mi je zapeo. Ja sam shvatio sve što je Anastazija pričala o svojim maštanjima, o sinu. Ona je smislila prošle godine, kada još nisam znao tako dobro kao sada i još nisam s njom spavao. To se desilo sada, nakon godinu dana. Dakle, tako, već se sve događa. Upitao sam je. Naravno, da nije njih i mene pomalo, tvoja druga ekspedicija ne bi bila moguća. Ti si jedvice sastavljao kraj s krajem poslije prve i više nisi imao nikakvih prava na brod. Pa zar si ti utjecala na brodarstvo, na tvrtke koje su mi pomogle? Da. Dakle, ti si me upropastila i nanijela njima štetu. Kakvo ti imaš pravo miješati se? A ja sam još i brod ostavio, sjedim ovdje s tobom. Možda tamo sve potkradaju. Ti, zacijelo, imaš hipnotičke moći. Ne, još nešto gore, ti si vještica. Pustinjakinja nenormalna. Ti ničega nemaš, čak ni doma nemaš, filozofiraš, tu, predamnom. Ja sam poduzetnik. Znaš li barem što je to? Ja sam poduzetnik, neka propadam, ali još rijekom plove moji brodovi, oni raznose ljudima robu. To ih ja prevozim, dajem ljudima, a i tebi mogu dati potrebnu robu. A što ti meni možeš dati? Ja, što mogu dati tebi? Mogu ti dati trunčicu nježnosti nebeske i dati smiraj, ti bit ćeš genij bistroki, a ja obris tvoj. Obris, zar on nikome treba, obris tvoj, kakve li koristi od njega? On će ti pomoći napisati knjigu za ljude. E pa, molim te, ti opet sa svojom mistikom možeš samo podlosti napraviti. Ja nikada i ništa lošega nikomu ne činim i ne mogu učiniti. Ja sam čovjek, ako te tako uznemiruju zemaljska dobra i novci, tada pričekaj malo, sve će ti se vratiti. Ja se osjećam krivom pred tobom što sam tako pustila mašti na volju i rekla da će ti biti teško neko vrijeme. Ali nekako drugčije tada nisam mogla misliti. Pa ti ne shvaćaš logiku, tebe trebaju prisiljavati životne okolnosti u tvome svijetu. Eto, molim, nisam izdržao, znači, ipak, prisiliti. Činiš ti to, a još bi se običnim čovjekom željela prikazati. Ja sam čovjek, žena. Anastazija je bila uznemirena, što se vidjelo po tome kako je uzviknula. Ja sam željela samo dobro, svjetlosti sam željela i želim. Ja bih željela da se ti pročistiš. Stoga sam i smislila tada putovanja po svetim mjestima, knjigu. To su oni preuzeli, a sa njima se uvijek bore mračne sile, no u osnovi nikad ne pobjeđuju. A zar ćeš ti, sa svojim intelektualnim sposobnostima i obavijestima, energijom pritom biti po strani kao promatrač? Pri takvom stupnju suprotstavljanja dvaju velikih počela, učinak mojih nastojanja je beznačajno malen i potrebna je pomoć i mnogih drugih iz vašega svijeta.